Priča o Isusu i Samarićanki. Prema Ivanu, 4. glava, stihovi 1 do 42. Ovo je priča o Isusu i Samarićanki, onako kako je priča Sveto pismo. Prvo nekoliko informacija o ovoj priči prije nego je ispričamo. Isus razgovara sa jednom ženom na Jakovljevom zdencu. Zdenac se nalazio u tadašnjem gradu Sihar. Danas je to grad Askar i nalazi se na zapadnoj obali. Taj razgovor je jedan od najdužih Isusovih dijaloga od sviju zapisanih u Svetom pismu. Ženi će, koja je izašla u to vrijeme da donese vode sa zdenca, ovaj razgovor promijeniti život. Da bi donijele vodu sa zdenca izvan grada u Samariji tog doba, žene su morale iz sigurnosnih razloga dolaziti u grupama na zdenac. Ova žena je došla sama, što upućuje na to da je bila iz nekog razloga društveno izopćena. Iako prezrena, nakon razgovora sa Isusom, ona će postati najpoznatija žena u gradu, a danas jedna od najpoznatijih u svijetu. Mi ne znamo kako se ona zove. Sveto pismo je naziva jednostavno Samarićankom. Što je važno uradila ta žena? Ona je došla na zdenac po vodu u pravo vrijeme. Samarićanka je pripadala narodu kojeg su Židovi tadašnjeg vremena smatrali nečistim i mrzili su ih. Da bismo bolje razumjeli ovu priču, prvo da objasnimo tko su bili Samarićani i kako je nastao ovaj narod. Nakon smrti kralja Solomona podijelilo se Izraelsko kraljevstvo na dva dijela. Sjeverni dio zadržava ime Izrael ili Samarija, kako su ga neki zvali, i sastojalo se od 10 plemena, dok se južni dio sastojao od 2 plemena, Jude i Benjamina, i nazivalo ih se jednim imenom Juda. Izraelci koji su živjeli u sjevernom kraljevstvu su bili nevjerni svome Bogu Jehovi, tako da se on odlučio predati ih u zarobljeništvo. Zbog toga je Bog dopustio asirskom kralju Sargonu II. 722. godine prije nove ere da osvoji Izrael i odvede ih u zarobljeništvo u Asiriju. Mali broj Izraelaca, uglavnom onih siromašnih, je ostao u zemlji, tako da je zemlja ostala skoro prazna. Zato asirski kralj dovodi doseljenike iz drugih osvojenih zemalja, kao na primjer iz Babilona, i naseljava ih u Izraelu. Ti novi narodi donose njihove bogove, njihov način obožavanja tih bogova koji uključuju i spaljivanje djece u vatri. Druga Kraljevima 17. poglavlje kaže: Oni iz Sefarvaima spaljivali su djecu svoju u čast Adrameleku i Anameleku, bogovima sefarvaimskim. Usto su štovali i Gospoda i postaviše sebi iz svoje sredine ljude za svećenike visina, koji su žrtvovali za njih u hramovima visina. Štovali su dakle Gospoda i služili ujedno svojim bogovima po običaju onih naroda iz kojih su ih bili odveli. Od tako izmiješanog naroda i kroz sklapanje brakova između Židova i doseljenika nastali su Samarićani.
Židovi iz Jude, iz donjeg kraljevstva, ih nisu prihvatali zbog te njihove mnogobožnosti i poganskog podrijetla i nisu željeli imati nikakav kontakt sa njima. Jedan židovski religiozni vođa tog vremena ne bi nikad razgovarao nasamo u javnosti sa bilo kojom ženom. Ni u kom slučaju ne bi tražio od nje vode iz njenog krčaga, a kamoli da razgovara sa jednom Samarićankom. I još uz to tako loše glasa. Ali to ne važi za Isusa, kako ćemo vidjeti kroz priču. Zato je žena bila jako iznenađena kad joj se Isus obratio. No vratimo se našoj priči o Isusu i Samarićanki. Priča ide ovako. Gospodin je bio doznao da su farizeji dočuli da on, Isus, dobiva više učenika i krsti više nego Ivan. Uostalom, Isus sam nije krstio, nego njegovi učenici. Zato ostavi Judeju i ode opet u Galileju, a morao je proći kroz Samariju. Tako dođe u grad Samarijski koji se zove Sihar, blizu zemljišta što ga je bio darovao Jakob svojemu sinu Josipu. Ondje je bio studenac Jakovljev. Umoran od puta, sjeo je Isus kraj studenca. Bilo je oko 6 ure, tada dođe žena iz Samarije da zahvati vode. Isus je zamoli, daj mi da se napijem. Učenici njegovi naime bili su otišli u grad da kupe jela. Žena mu Samarijanka odgovori, kako ti, Židov, možeš iskati od mene, žene Samarijanke, da se napiješ? Židovi se naime nisu družili sa Samarijancima. Isus joj odgovori, kad bi ti znala dar Božji i onoga koji ti govori, daj mi da se napijem, ti bi ga zamolila i on bi ti dao vodu živu. Žena mu odgovori, Gospodine, ni zahvatiti nemaš čima, studenac je dubok, odakle ćeš uzeti vodu živu? Jesi li ti veći od našeg oca Jakova koji nam dade ovaj studenac? I sam je pio iz njega i sinovi njegovi i stoka njegova. Isus joj odgovori, svaki koji pije od ove vode opet će ožednjeti, a koji pije od vode koju ću mu ja dati neće ožednjeti do vijeka. Nego voda što ću mu ja dati bit će u njemu izvor vode što teče u život vječni. Tada ga zamoli žena, Gospodine, daj mi te vode da ne žednim više i da ne dolazim ovamo po vodu. Isus joj reče, idi zovni muža svojega i dođi onda opet ovamo. Žena odgovori, nema muža. Isus joj reče, pravo si rekla, nema muža, jer si imala 5 muževa i sad koga imaš nije ti muž. To si pravo rekla. Reče mu žena, Gospodine, vidim da si ti prorok. Oci su se naši klanjali Bogu tamo na gori, a vi kažete da je u Jeruzalemu mjesto gdje se mora klanjati Bogu. Isus joj reče, vjeruj mi, ženo, dolazi čas kad se nećete klanjati Ocu ni na onoj gori tamo, ni u Jeruzalemu. Vi ne znate čemu se klanjate. Mi znamo čemu se klanjamo, jer spasenje dolazi od Židova. Ali dolazi čas i već je tu, kad će se pravi klanjaoci klanjati Ocu u duhu i u istini, jer takve klanjaoce traži Otac. Bog je duh i koji mu se klanjaju, moraju mu se klanjati u duhu i u istini.
Žena mu odgovori, znam da dolazi Krist, to jest pomazanik. Kad on dođe, sad će nam reći. Tada joj reče Isus, ja koji govorim s tobom sam on. U taj čas dođoše učenici njegovi. Oni su se čudili što je govorio sa ženom, ali nijedan ne upita što tražiš od nje ili što govoriš s njom. Žena ostavi svoj krčak, otiđe u grad i reče ljudima, dođite, vidite čovjeka koji mi reče sve što sam učinila, da nije to Krist? Tada izađoše iz grada i dođoše k njemu. U to su ga molili učenici, učitelju, jedi. A on im reče, ja imam da jedem jelo za koje vi ne znate. Tada učenici rekoše jedan drugome, da mu tko nije donio da jede. Isus im reče, jelo je moje da činim volju onoga koji me je poslao i da izvršim djelo njegovo. Ne govorite li vi, još 4 mjeseca i dolazi žetva? Eto, velim vam, podignite oči svoje i promatrajte njive. One su već bijele za žetvu. I koji žanje, prima plaću i skuplja plod za život vječni, da se raduju zajedno koji sije i koji žanje. Jer ovdje pristaje poslovica, jedan sije, drugi žanje. Ja vas poslah da žanjete, gdje se vi ne trudiste, drugi se trudiše, a vi u posao njihov uđoste. Mnogi Samarijanci iz onoga grada vjerovaše u njega, jer je svjedočila žena, on mi reče sve što sam učinila. Samarijanci izađoše dakle k njemu i zamoliše ga da ostane kod njih. Tako ostao ondje 2 dana i mnogo ih više vjerova zbog nauke njegove. Oni rekoše ženi, sad ne vjerujemo više zbog izjave tvoje, jer sami čusmo i znamo. Ova je zaista spasitelj svijeta. Tako se priča završava. Ovo je prvi put da se Isus nekome direktno očituje kao Mesija. Što trebam zadržati? Što trebamo naučiti iz ove priče? Prvo, Isus hoće da se ti spasiš. Nema veze tko si i što si učinio. On zna sve o tebi. Takav si mu dovoljan. Uzmi njegovu živu vodu. Drugo, nemoj suditi druge. Isus nije osudio ovu ženu zbog njenog načina života, iako je znao sve o njoj. Naprotiv, smatrao je dostojnom spasenja. Mi ne poznajemo srca, čak ni svoje vlastito, zato nemojmo suditi nikomu. Treće, duhovna hrana je važnija od fizičke, jer daje život, zauvijek. Isus je rekao, svaki koji pije od ove vode, opet će ožednjati, a koji pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožednjati do vijeka. Četvrto, obožavanje Boga ne zahtijeva da se bude na nekom fizičkom mjestu, na primjer u crkvi ili u nekom posebnom gradu. Isto tako ne trebaju nam zato neki pomoćni objekti, na primjer krunica, slika, križ ili slično. Bog se obožava svugdje, uvijek i kao duhovna osoba. Isus je rekao, vjeruj mi ženo, dolazi čas kad se nećete klanjati Ocu ni na onoj gori tamo, ni u Jeruzalemu. Bog je duh i koji mu se klanjaju moraju mu se klanjati u duhu i u istini. Peto, ne razdvajaj ljude, niti po spolu, niti po kulturi, niti po rasi, niti po religiji. Isus nije pravio razlike, sve ljude smatrao dostojnim spasenja.
Ostao je 2 dana sa Samaričanima kako bi im prenio dobru vijest, iako su Židovi tog vremena izbjegavali Samaričane. 6. Utoli duhovnu žeđ uvijek kada imaš šansu. Kada je ustvrdila da je Isus prorok, žena je odmah postavila pitanje o obožavanju. Nije postavila neka osobna pitanja, na primjer koliko će dugo živjeti, hoće li se opet udati i sl. Ne, ona je pitala koji je ispravan način obožavanja. 7. Pričaj o spasenju koje nam nosi Isus. Kad su se vratili iz grada, njegovi učenici nisu nikoga doveli. Nitko drugi nije došao sa njima. Najvjerovatnije nisu nikome ništa ni govorili o Mesiji. Žena je otišla u grad čim je saznala tko je Isus i odmah svima ispričala koga je srela. Došlo je puno ljudi i mnogi su povjerovali u njega. I zato pričaj o Isusu. Upravo kao što on kaže: eto, velim vam, podignite oči svoje i promatrajte njive. One su već bijele za žetvu.